Znači, ja sam Ante Šimić, student sam prve godine Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, smjer filozofsko-teološki studij i ministriram u župi Svetog Josipa Dugi Rat. Na koji se sve još načine angažiram u našoj župi, osim što ministriraš? Pa osim samog ministriranja čitam na nedjeljnim misama, a i ako treba da mu Božešta pomoć, uskočim, tu sam uvijek. Studenci Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, što te natjeralo i nekako potaklo da upišeš baš teologiju? Pa, teologija me nekako uvijek zanimala, mada mi nije bila, moram priznati, prvi izbor, to je bila ipak kemija. I praktički do zadnjega trenutka sam bio siguran da ću pisati kemiju, ali je nekako na motivacijskom razgovoru koji je bio prije samih upisa, se nekako u meni nešto promijenilo. Kao da sam osjetio na neki način da me to još više privlači. Zanimljivo je činjenica što čak sam mislio da uopće ne izađem na taj motivacijski razgovor, ali sam rekao, ništa me ne košta izaći na njega, tako da se nekako, nakon njega sam se baš odlučio za teologiju. Što očekuješ od samog fakulteta i gdje se vidiš nakon završetka? Od studija teologije očekujem da ću naučiti dublje o svojoj vjeri i da će mi pomoći da naučim kritički razmišljati kako ću se nositi sa nekim problemima u životu. A poslije fakulteta se vidim najvjerovatnije kao vjeroučitelj u nekoj školi. Spomenuli smo već da si ministrant već duži niz godina u našoj župi. Kada si uopće počeo ministrirati i što te potaklo na to? Pa počeo sam ministrirati u prvom razredu osnovne škole. Nekako mi je kao malom uvijek bilo zanimljivo vidjeti, osim svećenika na oltaru, još praktički moje vršnjake, starije. To i to me nekako uvijek zanimalo, uvijek sam ti mama mogu li ja s njima izaći vanka. I tako sam jednom pitao župnika koji je ovdje bio prije, smijem li ja doći ministrirati, na što je on rekao da može, to je bio veličanstven dan za mene. E sad kad smo saznali nešto malo više o tebi, prijeći ćemo na malo kraće pitanja i kraće odgovore, naravno. Koji ti je omiljeni svetac i omiljena svetica? Omiljeni svetac, Sveti Josip, a svetica, Sveta Klara Asiška. Najdraže jelo? Lazanje. Kava ili čaj? Kava. Omiljena boja? Plava. Najveći uzor? Sveti Toma Akvinski. Koji si film zadnji pogledao? Nije bio film, ali serija Witcher. Kakvu vrstu glazbe slušaš? Pa, rekao bih razno. Omiljena knjiga? Hobbit. Instagram ili Facebook? Facebook. Zašto baš Facebook? Pa, ono Instagram je nekako više slike se objavljuju, dok na Facebooku mogu biti neki zanimljivi članci. Što te najviše opušta? Klasična glazba i čitanje knjige. Prva asocijacija na našem Dom Božu? Radost. A naš Marko? Smijeh. Sveti Franjo ili Sveti Ante? Sveti Franjo. Najdraži papa? Sveti Ivan Pavlo II. Koje mjesto bi najviše htio posjetiti, naravno kad se cijela ova situacija smije? Jeruzalem i Svetu zemlju. I za sami kraj imaš nekakvu poruku za naše vjerne gledatelje našeg YouTube kanala? Evo, pa sve mlade osnovnoškolce bih potaknuo da se upišu, da krenu ministrirati, jer to je stvarno jedan lijep način kako se može služiti u crkvi. To je to. Jel je? To je to. Toga, on piše, on ne sluša. Ja strašno. Ja stopam. A on stopa, dobro, okej. 30.